Prije 130 godina, uz žubor rijeke Krke, započela je priča. Priča o energiji koja nije samo pokretala strojeve, nego gradove, domove i živote. 1893. gradonačelnik Šibenika Ante Šupuk sa sinom Markom i inženjerom Vjekoslavom Majznenom izradio je nacrte za prvu hidroelektranu, te mrežu za prijenos električne energije i javnu rasvjetu. Na obalama Krke rođena je ideja koja će zauvijek promijeniti Hrvatsku. Povlaštena električna centrala Ante Šupuk i sin, koja se nalazi u nacionalnom parku, ona je na neki način majka svih hidroelektrana. 2 dana nakon Niagare, znači prve elektrane koja je puštena u svijetu, ona je puštena u rad. Prve hidroelektrane su bile predvodnice. One su iz koljevke iznjedrile sve hidroelektrane u Europi. Kad je stavljena u puni rad, hidroelektrana Miljacka je bila jedna kulturna baština. Tako da uvrštavanje hidroelektrane Miljacka u Hall of Fame nije nikako čudo. Energija nikad nije bila samo tehnologija. Ona je oduvijek bila odgovornost. Od prvih turbina i dalekovoda do svjetla koje je stiglo u svaku kuću, iza sustava su uvijek stajali ljudi. Ljudi često primijete električnu energiju tek kada je nema, a naš posao je upravo to, da svakodnevni život funkcionira normalno. Rad na terenu često znači rad na kiši, rad na snijegu, ali sve se radi planski i timski. Najvažniji su sigurnost ljudi i brzina reakcije. Ljudi koji su znali da struja znači sigurnost, razvoj i budućnost. Mogli bi reći da je Hrvatska elektroprivreda i svi prethodnici njeni zapravo misionar svjetla i topline, jer je uvijek uz proizvodnju električne energije bila proizvodnja topline. Slavu prvih elektrana sredinom 20. stoljeća nastavljaju širiti nove velike hidroelektrane. Izgradnja brane Peruća bila je pothvat u svjetskim razmjerima, a Zakučac je i danas najveća hrvatska elektrana. Do prvog organizacijskog povezivanja elektroprivrede došlo je još prije Drugog svjetskog rata, osnivanjem Banovinskog električnog poduzeća, a prvo povezivanje sjeverne i južne Hrvatske u jedinstveni prijenosni sustav dogodilo se 1952. godine. Prijelomni događaj zbio se 1990. kada je u osvit hrvatske samostalnosti osnovano javno poduzeće Hrvatska elektroprivreda. U Domovinskom ratu radnici elektroenergetskog sustava često su radili u nemogućim uvjetima i održavali svjetlo u Vukovaru, u gradovima i naseljima na prvoj crti bojišnice. Svjetlo se nije smjelo gasiti, jer dok ima svjetla, ima i nade. Znali smo da ne smijemo pustiti neprijatelju da nam uništi elektroenergetska postrojenja. Sve poduzete mjere, pravodobne, odgovorne, tehnički dobre, ne bi uspjele bez jedne činjenice, a to je hrabrost radnika Hrvatske elektroprivrede. Održavanje stabilne opskrbe u nepogodama i kriznim događajima jedan je od ključnih zadataka HEP-ovih djelatnika. Katastrofalni potresi na području Banovine svima su se urezali u sjećanje. Nakon potresa u Petrinji i Glini, rad je bio izuzetno zahtjevan. Radilo se u teškim i nesigurnim uvjetima, ali fokus je bio jasan. Što prije osigurati električnu energiju za stanovništvo i ključne službe. Tada se vidjelo koliko su znanje, iskustvo i timski rad važni. Hrvatska elektroprivreda u novom je tisućljeću provela reformu u skladu s europskom praksom, te od 2002. posluje kao HEP grupa. Dobar dan, HEP opskrba, Sara pri telefonu, kako vam mogu pomoći? Grade se ključni energetski objekti, među njima termoelektrana Plomin 2, hidroelektrana Lešće, te kogeneracijska postrojenja u Zagrebu i Sisku. Posljednjih godina intenziviraju se ulaganja u obnovljive izvore energije. Puštene su u rad nove male hidroelektrane, energane na biomasu i sunčane elektrane. Uz postojeću vjetroelektranu Korlat izgrađena je najveća sunčana elektrana u Hrvatskoj. Napredne mreže, elektromobilnost, baterijski sustavi, vodik,
To je HEP-ov pogled prema budućnosti. Baštineći znanje stvarano kroz proteklih 130 godina, Hrvatska elektroprivreda i dalje ostaje energija koja pokreće Hrvatsku.